Mi smo ti ljudi koji su nas nosile emocije, ali prvi hrvatski predsjednik je kroz te emocije stvarao Hrvatsku državu. Danas imamo svoju domovinu, jačajmo naše institucije. Danas hrvatska Vlada na čelu s Andrejom Plenkovićem radi jednu suverenu, jaku Hrvatsku državu, jedan suverenizam koji nam daje sigurnost ne samo hrvatskim braniteljima, nego hrvatskom čovjeku. Budimo jaki i ponosni, jer mi smo generacija koja je za to imala snage biti pobjednici u ratu, a u miru pune ljubavi i opraštanja. To je ono kao vjernici, jer vjeru nam, i to nam je Bog dao, vjera je sloboda. To je ono što svaki hrvatski branitelj imao je slobodu ljubavi od Boga, zato imamo našu domovinu. Budimo ponosni za to, budimo ponosni na sve ljude, na naše prijatelje, na naše branitelje. Neka im dragi Bog da vječni mir, da uistinu, a mi svi kao svjedoci toga vremena ne dopustimo nikada da taj grijeh zaborava pređe u generacije koje dolaze. Danas mladi ljudi u policiji imaju neke druge sigurnosne uvjete koje moraju rješavati. Danas je njihova zadaća drukčije prirode i hvala Bogu za to. Vi ste ti, mi smo, koji smo te uvjete i tu snagu im donesli. Neka budu i neka rastu u miru i neka prenose onu snagu Hrvatske države koju danas imamo i kroz koju danas živimo. Budimo ponosni na nas, na naše institucije, jer Hrvatska država uvijek iznad svega. Bog vas živio.